Dakle, danas je bilo ovo poglavlje proces razmjene. Ja ću samo održati, dakle, ne uvod u poglavlje toliko koliko u najkraćim crtama nešto o problemu transformacije, dakle onom pretvaranju vrijednosti u cijena, budući da je to nekako centralni dio cijele radne teorije vrijednosti. A onda, to će dakle biti dosta kratko, onda možemo na ona pitanja, ako ima još dosta puta oko poglavlja o fetišizmu robe. To jest, neka diskusija trebala biti, pa smo otišli pitanje. Dakle, ovo će biti dakle najjednostavnije što sam ja to mogao, kako bih rekao, sabrat, iako je to kao problem kojim ima dakle čitav niz knjiga, dakle ogromna literatura, jer traje već 100 godina. Ok, ta diskusija traje 100 godina. Najprije, dakle, u sažetom obliku mogu bi reći da problem transformacije leži u razlici između ono što nazivamo radna teorija vrijednosti, dakle implikacije te radne teorije vrijednosti i ideje o uniformnoj stopi profita kao rezultata konkurencije između različitih kapitala. To su dakle dvije pretpostavke s kojima, tako glasi uobičajena interpretacija, dvije pretpostavke s kojima Marx barata i koje na određeni način se sukobljavaju, nisu kompatibilne glava. I dakle, za to je potrebno, mi se s tim nećemo dakle stići baviti, zato što za to je potrebno pročitati prvi tom kapitala i nego usporediti s onim o čemu Marx govori u trećem tomu kapitala. I recimo to tako da je uobičajena interpretacija da su ta dva toma u nekoj disproporciji. A s obzirom da ćemo se mi baviti zapravo samo prvi, da ćemo čitati ovaj prvi tom, to je da već čitamo, onda ovaj problem neće biti tako kristalno jasan, dakle tako jasno artikuliran kako bi bio da čitamo to sve skupa. Međutim, već u ovom poglavlju o procesu razmjene su tako već postoje neke naznake te radne teorije vrijednosti, pogotovo u onom dijelu razmjene ekvivalenta za ekvivalent. Tu Marx počinje razvijati neke svoje temeljne teze koje će kasnije koristiti u faktičkoj analizi kapitalističkog načina proizvodnje. Dakle, najprije napisat ću na ploču nekakve uobičajene formule koje se koriste za tako svladavanje radne teorije vrijednosti na što lakši način. Recimo ovdje za početak. Dakle, postoji nešto se zove stopa eksploatacije ili stopa viška vrijednosti. I onda određeno prilike ovako. Da, u različitoj literaturi postoje različite notacije. Mi ćemo to probati svesti na nekako najjednostavnije, zato što ja razumijem najjednostavnije, pa tako da i tebi pomogne. Dakle, to je omjer viška vrijednosti i takozvanog variabilnog kapitala. Dakle, viška vrijednosti to je ono što prema radnoj teoriji vrijednosti proizvodi isključivo elektron, dakle nova vrijednost koja u procesu proizvodnje proizvodi samo iz rada i iz nijednog drugog faktora proizvodnje. Za razliku, dakle, od ove konkurencijske neoklasične teorije, tamo svi elementi proizvodnje su, tako reći, produktivni. Svi daju nešto u proizvodnji. I onda, dakle, njihova temeljna, kako bih rekao, postavka je takozvana proizvodna funkcija, gdje je, recimo, output određenog poduzeća određen kao funkcija, ne znam, rada, kapitala, zemlje, koje god faktora možemo uvesti u tu funkciju, s obzirom na količinu koju daje u proizvodnju. Drugi važni moment je takozvani organski sastav kapitala, kojeg ćete naći ovako, kao OTC u engleskoj literaturi, Organic Composition of Capital, a negdje kao naprosto grčki znak sigma.
jedna mala opaska u pogledu toga. Dakle, ne bi trebali miješati konstantni kapital i fiksni kapital. Konstantni je tu samo zato naveden, samo zato da bi označio da je on konstantan u smislu da ne pridodaje ništa u procesu proizvodnje. On nije u tom smislu fiksan, kao u uobičajenoj, recimo tako, računovodstvenoj terminologiji. I variabilni kapital je tu variabilan zato što se mijenja, jer ima onaj dodatni višak vrijednosti, u tom pogledu je variabilan. Tako da su to kao specifične oznake koje se tiču ovog koncepta, ove teorije vrijednosti, a zapravo se ne mogu direktno prenijeti na neke, da tako kažem, računovodstvene izračune. Okay. Dakle, problem temeljni je, mogu to tako formulirati, što dakle s jedne strane imamo vrijednosti i s druge strane imamo cijene. Što znači da postoji jedan lokus ekstrakcije viška vrijednosti i to je u ovoj sferi proizvodnje. Dakle, u proizvodnji se ekstrahira višak vrijednosti. Međutim, postoji drugo mjesto, drugi lokus realizacije viška vrijednosti i to je takozvano tržište. Dakle, dva mjesta. Jedno na razini proizvodnje koje računa nekim svojim jedinicama, recimo u radnim satima, i drugo je samo tržište koje opet računa nekim svojim jedinicama, recimo cijenama izraženim u novcu. Cijeli problem je što imamo dakle dva sustava koji se obično u teoriji izražava kao sa dva sustava jednadžbi koje bi međusobno trebalo biti kompatibilne, a zapravo nisu. Ili tako tvrde bar Marxovi kritičari i čak neki recimo tako autori koji su mu skloni u interpretaciji. Dakle, dva mjesta koja treba imati neprestano u vidu. Jedno tržište sa cijenama, drugo sfera proizvodnje sa radnim vrijednostima i poanta sa radnom teorijom vrijednosti koja dakle implicira da je rad taj produktivni moment, jest da je rad tu, kako bi rekao, opći nazivnik ili jedinica obračuna, kao što je recimo u nekom monetarnom sustavu novac jedinica obračuna. Dakle, sve ove vrijednosti koje su tu prikazane su zapravo, kad je riječ o ovoj sferi proizvodnje, izražene u recimo radnim satima, u onom što zapravo vrijednost jest.